Karla Dobroviću, gdje ste da će fair play lista 9, kao i ja kao 12. na toj listi, se zalagati za to da Hrvatska ima dobar nadzor na svojim granicama. Motiva i različitih razloga se kreću prema zemljama u Europskoj uniji, zapadnije od Republike Hrvatske. I to je nešto što dijelimo sa svim strankama, kako i na koji način pojačati i povećati sigurnost, a istovremeno omogućiti da ljudi koji su u nevolji dospiju tamo gdje je postoje. Dakle, fair play lista broj 9, ja sam pod brojem 12 i sa toga mjesta se takmičimo u jednoj utakmici koju bismo htjeli da bude zajednička svima, a to je sportski duh i takmičenje kao osnovna svrha, a ne ni na koji način nešto što bi stvaralo loše odnose, nešto što bi stvaralo loše raspoloženja i stvaralo malo loše poruke, kako kažemo, imamo već.